Lijep pozdrav dragi moji i dobrodošli na moj kanal Gamela Sweetart. U današnjem videu podijelit ću sa vama recept za vanila keksiće punjene sa džemom. Ovdje sam pripremila 125 g butera sobne temperature, dodat ću jedno žumance, – 160 g šećera u prahu i sada ću ovu smjesu zajedno umjesiti i izjednačiti. – 200 g brašna dodavat ću u ovu smjesu. Sada ću ovo tijesto razviti ovdje po ovoj ravnoj površini. Tijesto sam podijelila u dvije loptice da mi bude lakše da ga razvijam. Sada ću ga oklagijom razviti otprilike 3 mm debljine. Tijesto sam iskružila sa kalupom za kolačiće. Formu možete da koristite bilo koju, ja sam koristila u obliku cvijeta. Sada ću u sredinu svakog ovog kolačića staviti malo džema od šljiva. Svaki ovaj kolačić preklopit ću na pola i ivice ću prstima pritisnuti da se spoje. Na plehu obloženim sa papirom za pečenje redat ću ove kolačiće i onda ću ih staviti u zagrijanom šporetu da se peku na 180 stepeni otprilike 15 do 20 minuta. Treba paziti da ne izgore, trebaju ostati svijetle boje. Pečene kolačiće prebacit ću ovdje na ove rešetke da se malo ohlade. Jedno pakovanje vanilinog šećera dodat ću u malo šećera u prahu. To ću sve fino izmiješati i onda ću ove kolačiće valjati u ovu smjesu. Da samo znate kako predivno mirišu ovi kolačići. Oni izgledaju kao neki mali bijeli oblačići koji mirišu na vanilu. Naravno, ove kolačiće možete da filujete i sa čokoladom ili sa nekom drugom marmeladom koju vi preferirate. Nadam se da će vam se svidjeti ovaj recept. Hvala vam puno što ste gledali još jedan moj video. Gledamo se uskoro sa novim receptima i novim idejama. Ljubim vas sve. Bye!